Hrvatski narod je jedan, bez obzira na to živi li s jedne ili druge strane granice, ima svoju kulturu i umjetnost kojom se može dičiti, poručio je hrvatski konzul u Mostaru na otvaranju izložbe slika Emanuela Vidovića. Glavni motiv je da je to sve jedan dar, jedan omaž svim Hrvatima iz Bosne i Hercegovine koji su u zadnjih 100-tinjak godina sudjelovali u obrani i izgradnji suvremene Hrvatske države. Posebnim zadovoljstvom srdačno vas pozdravljam u Mostaru, gradu bogate i raznolike umjetničke baštine, kojega obilježava niz kulturnih utjecaja, osobito mediteranskih i srednjoeuropskih, niz vrijednih spomenika graditeljstva, likovne umjetnosti i pisane riječi. Jedinstvena izložba Emanuela Vidovića realizirana je u suradnji s Muzejom grada Splita. Ovaj postav, znači 29 radova iz svih faza, iz svih njegovih stvaralačkih faza i sve vrste motiva. Priređen je i koncert simfonijskog orkestra, a mezosopranistica Monija Jarak s skladbom Domovini i ljubavi Ivana Plemenitog Zajca oduševila je publiku. Uz mostarske glazbenike zapažen nastup imale su i gošće iz Zagreba, Lana Lucija Horvatić na violončelu i Ana Labazan Brajša na violini.